Jednom me pitao jedan dečko da on ne bi radio čučan, nego bi on odradio izolacijske vježbe koje pogađaju mišiće, isto kao na čučnju. Šta ti Sad, kažeš? može se to tako razmišljati, ali čučanje je više zglobna vježba koja angažira jako puno mišića, što u sinergiji, što aktivne ili statičke, recimo. Sami ti erektori će biti statičkoj kontrakciji. Vježba je prekompleksna i složena i ovisi XY faktora o tome koliko će nešto aktivirati. A izolacija opet će mu dati maksimalno angažman kvadricepsa, izolacija za ložu isto. Nije to baš tako crno i bijelo. Ti možeš postati jak, tipa ja sam radio pola godine, nisam pipnuo čučanj, fokusirao sam se na bugarski zbog ciste u lijevom koljenu, lijeva noga mi je zaostajala za desnom, ja sam pokušao to izjednačiti, uspio sam, ali kako sam ja radio te bugarske stalno i sa raznim opterećenjima i tehnikama, trening alatima, kad sam se uhvatio čučnja, ja sam čučnuo 200 kila 5 puta dupetom do poda, a nisam čučan radio 100 godina već nakon trening 2. Kažem, nema isključivosti i nije crno i bijelo.